Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak predstavio je javnosti proračun županije za 2022. Župan je pridom istakao kako je u 6 mjeseci smanjen proračunski manjak županije s 51 milijun kuna na 13 milijuna kuna, te kako Sisačko-moslavačka županija godinu završava u rekordnom plusu od čak 80 milijuna kuna. U emisiji Za kormilom ovoga puta donosimo dijelove županovog izlaganja. Proračun Sisačko-moslavačke županije za 2022. godinu je 1 milijarda 853 milijuna 99 tisuća 630 kuna i 79 lipa. Prihodi i primici proračuna Sisačko-moslavačke županije se sastoje od prihoda poslovanja, prihoda od prodaje financijske imovine, primitaka od financijske imovine i zaduživanja. Svi ovi prihodi su planirani realno sukladno izvršenju 2021. godini. Dakle, prihodi od poreza, to je porez na dohodak. Mi se nadamo da će u idućoj godini biti više zapošljavanja, očekujemo porast građevinske aktivnosti, očekujemo dolazak investitora na područje Sisačko-moslavačke županije i očekujemo veći broj zaposlenih, međutim, unatoč tome, mi smo planirali realno ove prihode sukladno izvršenju u prošloj godini. Isto tako, prihodi od poslovanja, osim prihoda od poreza, se sastoji i od prihoda, odnosno od pomoći iz inozemstva i od subjekata unutar općeg proračuna. Tu govorimo o Europskoj uniji, o državnom proračunu. Zatim prihodi od imovine, tu su kamate, koncesije, prihodi od upravnih administrativnih pristojbi, zatim prihodi od prodaje proizvoda i roba, usluga i donacija, prihodi od nadležnog proračuna i od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, zatim od kazni upravnih mjera i ostalih prihoda. Prihodi od nefinancijske imovine, zatim prihodi od financijske imovine i zaduživanja. Ovi prihodi od financijske imovine i zaduživanja, dakle tu nam ulazi i MPO, i Fond solidarnosti i beskamatni zajam koji smo dobili od Republike Hrvatske u iznosu od 101 milijun kuna. Ovdje raspored prihoda i primitaka na ovaj način. Ovo je prikaz udjela pojedinih grupa prihoda u proračunu Sisačko-moslavačke županije za 2022. godinu i vidimo da tu imamo 30, dakle da nam je tu najveći prihod ostvarujemo iz pomoći iz inozemstva i subjekata unutar općeg proračuna, dakle to su ovi prihodi kroz projekte Europske koji se financiraju iz fondova Europske unije. Rashodi i izdaci proračuna Sisačko-moslavačke županije za 2022. godinu, dakle, tu imamo rashode poslovanja, rashode za nabavu nefinancijske imovine i izdatke za financijsku imovinu i otplatu zajmova. Kada govorimo o rashodu poslovanja, vidimo ovdje rashode za zaposlene, međutim, tu treba uzeti u obzir da su to konsolidirani rashodi za sve zaposlene, dakle, za cijeli županijski sustav. Tu govorimo i o zdravstvu, govorimo o obrazovanju, govorimo o ustanovama, o kulturi, dakle, ne odnosi se samo na županijsku upravu. Isto tako, materijalni rashodi su također konsolidirani rashodi za sve proračunske korisnike. Financijski rashodi, zatim imamo subvencije, pomoći dane u inozemstvu i unutar općeg proračuna, naknade građanima i kućanstvima od osiguranja i druge naknade. Ostali rashodi, vidite da smo tu znatno smanjili ostale rashode. Imamo isto tako rashode za nabavu nefinancijske imovine, a rashodi za nabavu nefinancijske imovine, vidimo povećanje rashoda za nabavu nefinancijske imovine, dakle tu su sva ulaganja koja se odnose i na potres, na energetske obnove, na EU projekte. Isto tako, dakle, ukupno, kao što vidimo, rashodi koji su planirani za 2022. godinu su 1 milijarda 853 milijuna 99 1630,79, kao što su planirani i prihodi, naravno. Što se tiče projekata za iduću godinu na području obrazovanja, imamo energetsku obnovu tri osnovne škole, osnovna škola Jasenovac, osnovna škola Mate Lovraka, osnovna škola Ivo Kozarčanin, zatim imamo prenamjenu strukovne škole
u novi učenički dom u Sisku, izgradnja nove ekonomske škole, izgradnja novog objekta srednje škole Petrinja, izgradnja prve osnovne škole Petrinja, uređenje osnovne škole Dragutina Tadijanovića za potrebe učiteljskog fakulteta u Petrinji, uspostava regionalnog centra kompetentnosti tehničke škole Sisak za područje elektrotehnike i računalstva, zatim pomoćnike u nastavi za učenike s teškoćama u razvoju, osiguranje školske prehrane za učenike koji su u riziku od siromaštva i program stipendiranja učenika i studenata i program jednokratnih potpora studentima na području Sisačko-Moslavačke županije. Dakle, od iduće akademske godine krećemo s jednokratnim potporama svim studentima koji imaju prebivalište na području Sisačko-Moslavačke županije, a koji upišu fakultete na potresom pogođenom području. Cilj nam je zadržati učenike nakon završetka srednje škole na području Sisačko-Moslavačke županije i učenici će dobivati jednokratne naknade u iznosu od 5.000 kuna, odnosno budući studenti. Energetska obnova zgrade osnovne škole Asenovac, izvođenje radova započelo je 17.7.2021. godine, a planirani rok završetka radova je u travnju 2022. godine. Ukupna vrijednost projekta je 11,5 milijuna kuna. Isto tako imamo energetsku obnovu zgrade osnovne škole Mate Lovraka u Petrinji. Izvođenje radova započelo je prije otprilike 2-3 tjedna, 15.11.2021. godine. Planirani završetak radova je travanj 2022. godine. I isto tako, ukupna vrijednost projekta je gotovo 5,5 milijuna kuna. Energetska obnova zgrade osnovne škole Ivo Kozarčanin u Hrvatskoj Dubici. Izvođenje radova započelo je 19.10.2020. godine, a planirani rok završetka je u siječnju 2022. godine. Dakle, očekujemo da za nekih mjesec dana ovi radovi budu završeni. Vrijednost projekta je 5 milijuna kuna. Prenamjena strukovne škole Sisak u novi učenički dom u Sisku. Sredstva su osigurana, radovi se izvršavaju, inače taj objekt je također teško stradao u potresu, ima žutu naljepnicu. Nakon završetka ovog projekta bit će osiguran prvo privremeni smještaj za ljude koji su u potrebi, a nakon toga će nam ostati učenički dom za otprilike 70 učenika. Ukupna vrijednost ovog projekta je 6,5 milijuna kuna, a završetak ovog projekta očekujemo u ožujku 2022. godine. Obnova školskih objekata nakon potresa. 13 zgrada osnovnog i srednjeg školstva ide u cjelovitu obnovu nakon potresa. To su srednja škola Glina, osnovna škola Ivan Goran Kovačić Gore, područna škola Nebojan, srednja škola Petrinja, gimnazija Sisak, osnovna škola Katarina Zrinska Mečenčani, glazbena škola Frana Lotke Sisak i područnog odjela u Petrinji, područna škola Letovanić, dvorana srednje škole Viktorovac, objekt radionica i matične škole strukovne škole Sisak, te objekt prve osnovne škole Petrinja s novom namjenom. Procijenjena vrijednost obnove obrazovne infrastrukture iznosi 186 milijuna kuna. Izgradnja nove ekonomske škole Sisak u ulici Ivana Fistrovića 1B. Učenice i učenici ekonomske škole Sisak prvi puta će imati svoju zgradu, svoj objekt. Do sada su učenice i učenici ekonomske škole Sisak pohađali nastavu u zgradi koja je u vlasništvu grada Siska, koja je trajno oštećena u katastrofalnom potresu prošle godine. Potaknuli smo odmah razgovore sa Svjetskom bankom i dogovorili smo putem zajma Svjetske banke financiranje izgradnje nove ekonomske škole u Sisku. Do sada su izrađene idejno rješenje, idejni projekt, a ukupna investicija procijenjena je na 40 milijuna kuna. Trenutno traje revizija glavnog projekta i očekujemo raspisivanje natječaja za radove već u siječnju i očekujemo da će tamo negdje prije ljeta na ljeto započeti radovi na izgradnji nove ekonomske škole Sisak. Isto tako, izgradnja novog objekta srednje škole Petrinja. Razoran potres teško je pogodio
Petrinju i oštetio zgradu na adresi Gundulićeva 3, a učenici srednje škole Petrinja ne mogu pohađati nastavu u toj zgradi. I navedene okolnosti potaknule su tvrtku Gavrilović da donira zgradu srednje škole Petrinja ukupne površine 8845 metara kvadratnih. Uz financijsku potporu Svjetske banke, dakle kroz zajam Svjetske banke, ova zgrada će se prenamijeniti u školski objekt i isto tako izgradit ćemo školsku sportsku dvoranu, a ukupna vrijednost tog projekta je 35 milijuna kuna. Dakle, niti ekonomska škola Sisak, niti srednja škola Petrinja, odnosno ovaj Gavrilovićev objekt, nije bio prihvatljiv za Fond solidarnosti. Iz tog razloga smo tražili drugi izvor financiranja, pronašli smo ga u dogovoru s Vladom Republike Hrvatske, na čelu s premijerom Plenkovićem i Svjetskom bankom, i osigurali smo kroz zajam Svjetske banke sredstva za izgradnju nove ekonomske škole i za prenamjenu Gavrilovićevog objekta u obje škole plus izgradnja školske sportske dvorane. Prva osnovna škola Petrinja. Nažalost, i prva osnovna škola Petrinja je teško stradala u potresu. Tu nam se uključila prijateljska Mađarska, koja kao jedan od najvećih donatora nakon potresa odlučila izgraditi potpuno novu školu u blizinu postojeće zgrade škole. Dakle, izgradit će se zgrada osnovne škole od 3200 metara kvadratnih uz dvodjelnu sportsku dvoranu od 1440 metara kvadratnih i vanjska sportska igrališta od 2915 metara kvadratnih. Osnovna škola, odnosno objekt osnovne škole Dragutina Tadijanovića, na sreću nije tako teško stradao potresu kao neki drugi objekti škola u Petrinji, i u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića uređujemo potkrovlje za potrebe studenata učiteljskog fakulteta i potkrovlje u objektu osnovne škole Dragutina Tadijanovića bit će uređeno do početka drugog semestra, a to znači povratak studenata učiteljskog fakulteta u Petrinju. Jedan od vrlo značajnih projekata za Sisačko-moslavačku županiju i za grad Sisak je uspostava regionalnog centra kompetentnosti tehničke škole Sisak za područje elektrotehnike i računalstva. Provedba ovog projekta uključuje uspostavu infrastrukture regionalnog centra kompetentnosti u području elektrotehnike i računalstva, obnavljanje kompleksa bivše vojarne u Lađarskoj ulici u Sisku. Dakle, kroz ovaj projekt obnovit će se kompleks vojarne u Lađarskoj ulici u Sisku, koja dugo, dugo godina stoji zapuštena. Isto tako, ovaj projekt se sufinancira iz Europskog fonda za regionalni razvoj ukupne vrijednosti od 76,7 milijuna kuna. Drugi dio projekta je poboljšanje uvjeta za strukovno obrazovanje na području Sisačko-moslavačke županije i razvoj učenja temeljenog na radu. Dakle, projekt uključuje stvaranje programskih i kadrovskih uvjeta za učenje temeljeno na radu u sektoru elektrotehnike i računalstva za učenike upisane u ustanove strukovnog obrazovanja, odgojno-obrazovne radnike i odrasle polaznike. To znači da ovaj projekt uključuje isto tako i cjeloživotno obrazovanje. Ovaj dio projekta se financira iz Europskog socijalnog fonda ukupne vrijednosti 48 milijuna kuna. Ovaj projekt je značajan iz više razloga i ovaj projekt smo povezali s poduzetništvom. Opremu u okviru ovog projekta stavit ćemo na raspolaganje svim poduzetnicima s područja Sisačko-moslavačke županije bez naknade. U okviru ovog projekta svu opremu ćemo staviti na raspolaganje i poduzetnicima izvan Sisačko-moslavačke županije, ali pod uvjetom da osnuju svoje tvrtke na području naše županije i da zapošljavaju ljude s područja naše županije. Kada govorimo o obnovi zdravstvene infrastrukture nakon potresa, to uključuje najznačajnija financijska ulaganja. Zgrada nove interne, pedijatrije, pulmologije, stare interne, citologije, opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak, u zgradu stare bolnice u Petrinji čeka cjelovita obnova u vrijednosti 142,5 milijuna kuna. Uz obnovu navedenih zgrada potrebno je rušenje
stare zgrade uprave te izgradnja bolničke kuhinje procenjene vrijednosti oko 35 milijuna kuna. Isto tako je stradalo i 6 zgrada neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot Popovača, čija je obnova vrijedna oko 3,5 milijuna kuna. Potres je teško oštetio i zgrade domova zdravlja. Obnova doma zdravlja Sisak, u čijoj se zgradi nalazi prostor Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, vrijedna je 18 milijuna kuna, a obnova zgrade doma zdravlja Petrinja, ispostava Glina, oko 7,5 milijuna kuna. Dom zdravlja Petrinja teško je stradao potresu i moralo je doći do njegovog uklanjanja. Kreiranja projektnog zadatka novog doma procjenjuje investiciju na otprilike 30 milijuna kuna. Jedan od zadataka Sisačko-moslavačke županije je bio vraćanje ambulanti u čvrste, sigurne i tople objekte. Nakon što smo zatekli ambulante doma zdravlja i privatne ordinacije u kontejnerima ispred oštećene zgrade doma zdravlja, osigurali smo prostor za ambulante doma zdravlja Sisak, za privatne ordinacije. Osigurali smo isto tako prostor za dom zdravlja Petrinju, za Zavod za hitnu medicinu u Petrinji, zatim za Zavod za javno zdravstvo u Petrinji i isto tako i odjel za pulmologiju i palijativu opće bolnice dr. Ivo Pedišić. U Glini smo također pokrenuli postupak obnove zamjenskog objekta. Ne želimo čekati obnovu matične zgrade doma zdravlja u Glini, već smo pokrenuli obnovu zamjenskog objekta i očekujemo u narednim mjesecima da ćemo i u Glini ambulante naše liječnike preseliti u čvrst, topao, siguran objekt i da ćemo omogućiti svim korisnicima zdravstvenih usluga u Glini da čekaju na svoje preglede u čvrstom, sigurnom i toplom objektu. Kada govorimo o obnovi objekata socijalne skrbi nakon potresa, nažalost, stradala su sva 4 objekta za smještaj starih i nemoćnih osoba na području Sisačko-moslavačke županije, a obnovu domova u Sisku i Petrinji financijski je preuzelo Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, jer oni su vlasnici. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je vlasnik i nekretnine u Sisku i nekretnine u Petrinji, a Sisačko-moslavačka županija preuzima obvezu za dom za starije osobe Glina, a projekt obnove doma u Glini vrijedan je više od 15 milijuna kuna. Osim domova za starije i nemoćne, obnovit će se i dom za psihički bolesne odrasle osobe Petrinja u tijeku izrada projektne dokumentacije obnove doma, za što se radovi procjenjuju na gotovo 23 milijuna kuna. Ono što namjeravamo pokrenuti naredne godine, a to je povećanje smještajnog kapaciteta domova za starije i nemoćne osobe. Od iduće godine pokrenut ćemo postupak gradnje doma za starije i nemoćne osobe u Kutini i isto tako krenut ćemo postupak povećanja kapaciteta i u Sisku i u Petrinji. Isto tako, narednih dana nas očekuje otvorenje odjela za fizioterapiju u Sisku koji je spreman za prihvat naših starih i nemoćnih sugrađana u cilju njihove rehabilitacije. Obnova ostalih zgrada koje koristi Sisačko-moslavačka županija i naše ustanove, a to su zgrada Sisačko-moslavačke županije u ulici Kralja Tomislava, zatim u ulici Stjepana i Antuna Radića 36, u ulici Ivana Kukuljevića Sakcinskog 26, zatim u ulici Matije Gubca 31 u Petrinji. Dakle, sve te zgrade planiramo obnoviti, bilo da se radi o konstruktivnoj sanaciji ili cjelovita obnova. Procijenjena vrijednost radova na navedenim zgradama iznosi 69 milijuna kuna. Isto tako, iduće godine ćemo realizirati projekte pomoćnici u nastavi za učenike s teškoćama u razvoju. Dakle, osigurali smo u idućoj školskoj godini 130 pomoćnika u nastavi i stručnih komunikacijskih posrednika za 150 učenika s teškoćama, a ukupna vrijednost projekta koji se financira putem Ministarstva znanosti i obrazovanja je 5,6 milijuna kuna. Isto tako, i iduće godine osiguravamo školsku prehranu za učenike u riziku siromaštva
Putem projekta osiguravamo besplatne školske obroke za djecu u riziku siromaštva, a s ciljem naravno unapređenja kvalitete njihovog života. I nažalost, mnogim učenicima obuhvaćenim ovim projektima ovo je jedini topli obrok u danu. Osigurani su topli obroci za više od 1000 učenika, a vrijednost projekta iznosi gotovo 1 000 000 kuna. Iz vlastitih sredstava osigurat ćemo besplatan školski obrok za više od 200 djece iz obitelji s troje ili više djece koji su u riziku od siromaštva. Program stipendiranja učenika i studenata i program jednokratnih potpora studentima na području Sisačko-moslavačke županije. Nastavljamo sa stipendiranjem učenika i studenata i ono što sam rekao ranije, osigurat ćemo jednokratne naknade posebno učenicima koji završe srednju školu, koji imaju prebivalište na području naše županije i koji se odluče na upis fakulteta na potresom pogođenom području, i ta jednokratna naknada iznosit će 5000 kuna. Kada govorimo o razvoju i poticaju razvoja poduzetništva i gospodarstva na području Sisačko-moslavačke županije, Sisačko-moslavačka županija u suradnji s HBOR-om i HAMAG Bicro-om subvencionirat će kamate. Na taj način omogućit ćemo poduzetnicima koji ulažu i koji posluju na području Sisačko-moslavačke županije da realiziraju svoje investicije s 0% kamata, odnosno bit će im omogućeno korištenje bez kamatnih kredita. Planiramo sufinancirati kamate za 3 kreditne linije HBOR-a, i to poduzetništvo mladih, žena i početnika, investicije privatnog sektora i obrtna sredstva. Osim sufinanciranja kamata HBOR-ovih kreditnih linija, planiramo i sufinanciranje kamata zajmova HAMAG Bicro-a, te bi u konačnici kamate za poduzetnike koji posluju i ulažu na području Sisačko-moslavačke županije iznosilo 0 kuna, odnosno 0%. To je snažan poticaj razvoju poduzetništva i gospodarstva na području Sisačko-moslavačke županije, to uključuje mikro, male, srednje poduzetnike, to uključuje investicije poduzetnika koji su registrirani na području Sisačko-moslavačke županije i oni koji dolaze s investicijom na područje Sisačko-moslavačke županije. U ove linije su uključena i obrtna sredstva, ovdje su uključeni i poljoprivrednici i OPG-ovci, ovdje su isto tako uključene i ustanove. Osim ovog snažnog poticaja kroz subvencioniranje ili sufinanciranje kamata, planiramo osnovati poduzetničke centre u Sisku i Glini. Ovi poduzetnički centri su nadogradnja na sve ovo što smo govorili ranije. Dakle, oprema u okviru regionalnog centra kompetentnosti bit će dostupna svim poduzetnicima bez naknade s područja Sisačko-moslavačke županije, bit će dostupna na korištenje svim poduzetnicima bez naknade iznad Sisačko-moslavačke županije pod uvjetom da osnuju svoje tvrtke na području Sisačko-moslavačke županije i zapošljavaju ljude s područja Sisačko-moslavačke županije. U takvim razgovorima s mogućim investitorima iznad Sisačko-moslavačke županije nailazili smo na određene prepreke. Te prepreke su bile hale. Poduzetnici su tražili hale, tražili su prostor u kojem će obavljati svoju djelatnost. Mi ćemo kroz osnivanje poduzetničkog centra u Sisku isto tako osigurati za poduzetnike i prostor u kojem će moći registrirati svoje tvrtke i u kojem će moći obavljati svoje djelatnosti, a na području Gline također namjeravamo osnovati poduzetnički centar kako bi olakšali poduzetnicima, obrtnicima s područja Gline njihovo poslovanje, kako bi im osigurali prostor uz vrlo povoljne uvjete, a to znači uz vrlo nisku cijenu zakupa ili bez naknade za zakup. Sisačko-moslavačka županija u suradnji s Vladom Republike Hrvatske osigurala je za gradove i općine s potresom pogođenog područja pomoć iz državnog proračuna. Ta pomoć je u ukupnom iznosu 180 milijuna kuna. Dakle, iz proračuna Republike Hrvatske Sisačko-moslavačka županija ovoj godini dobila, odnosno ovdje ne govorimo o onoj prvoj pomoći koja je došla početkom godine, odmah nakon potresa, ovdje govorimo o pomoći koja nam je došla u županiju i u gradove i općine prije nekih otprilike mjesec dana, dakle pred kraj godine.
Ta pomoć je u ukupnom iznosu od 180 milijuna kuna, Sisačko-moslavačka županija od vlade dobila 101 milijun kuna, grad Sisak 25 milijuna kuna, grad Petrinja 25 milijuna kuna, Glina 20 milijuna kuna, Hrvatska Kostajnica 1,5 milijun kuna, Sunja 2 milijuna kuna, Lekenik 1,5 milijun kuna, Martinska Ves 1 milijun kuna, Jasenovac 600 tisuća kuna, Donji Kukuruzari 500 tisuća kuna, Majur 500 tisuća kuna, Gvozd 400 tisuća kuna, Topusko 400 tisuća kuna, Dvor i Hrvatska Dubica po 300 tisuća kuna. Ovo je snažan poticaj koji nam je osigurala Vlada Republike Hrvatske za sanaciju šteta koje su nastale tijekom potresa. Ovdje govorimo o sanaciju posredne i neposredne štete. Isto tako, ova sredstva se mogu koristiti i za rješavanje problema s tekućom likvidnosti gradova i općina i županije koji smo dobili pomoć. Godinu završavamo s viškom od 53 milijuna kuna. Proračun koji smo planirali za 2022. godinu je najrealniji mogući. Sukladno realizaciji, odnosno izvršenju u 2021. godini. I ja vjerujem da je ovo jedan od najrealnijih proračuna u Republici Hrvatskoj, kada uzmemo sve gradove, općine, sve županije, i ovo je sigurno jedan od najrealnijih proračuna u povijesti Sisačko-moslavačke županije. Možda smo imali ovakve realne proračune na početku, odmah nakon osnivanja Sisačko-moslavačke županije. Ovaj proračun isto tako jamči razvoj ulaganja na području zdravstva, na području socijalne skrbi, na području obrazovanja i ono što nam je osobito važno, na području gospodarstva, jer nam je cilj zadržati ljude, zadržati obitelji na našem području nakon svih ovih teškoća koje smo imali u proteklih godinu dana, a ljude na našem području ćemo zadržati ako potaknemo daljnji razvoj gospodarstva, ako će ljudi imati osigurana radna mjesta i dobru plaću. Ključna je dobra plaća za ostanak ljudi na području Sisačko-moslavačke županije.